Best for soil, zeleno gnojevo i pokrovni usjevi, prednosti i nedostaci. Pozdrav, moje ime je Vincent i ja radim istraživanja o upotrebi zelenog gnojeva za smanjenje bolesti koje prenose tla. Stoga sam svjestan da ova praksa ima puno prednosti, ali i neke nedostatke. Oni će biti predstavljeni u ovom videozapisu Best for Soil. Učinak pokrovnih kultura i zelenog gnojiva nije specifičan i istovremeno može utjecati na veliki broj bolesti koje se prenose tlom. S obzirom da nemaju poseban pojedinačan način djelovanja, vrlo je malo vjerojatno da će patogeni ili nematode razviti otpornost na ove pristupe. To je prirodna metoda iz toga široko prihvaćena, posebno od strane potrošača i ekoloških organizacija. U rotacijama sa dominantnom skupinom biljnih vrsta, na primjer sa nekoliko vrsta brasika u sustavu proizvodnje povrća, pokrovni usjevi ili zelene gnojidbe mogu se koristiti kao predkultura koja prekida taj slijed i tako smanjuje pritisak urođenih bolesti tla. Predkultura je usjev koji nije pogođen istim bolestima kao glavni usjev i time prekida ciklus bolesti. Više informacija o ovoj temi dato je u videozapisu Best for soil o rotaciji usjeva. Biljke koje brzo rastu i koje imaju duboko ukorjenjenje mogu se koristiti za fiksiranje dušika koji se mineralizira u tlu tijekom toplih ljetnih i jesenskih mjeseci. Ovo smanjuje ispiranje nitrata u podzemne vode tijekom zimskog perioda. Pokriveni usjevi štite površinu tla od vjetra i kiše, snažno smanjujući pojave erozije. Također poboljšavaju infiltraciju vode, što je posebno korisno u slučajevima obilnih kiša. Nadalje, gusti korijenski sustav pokrovnih kultura stabilizira tlo, što je posebno važno na kosim mjestima. Pokrivanje tla tijekom zime zakonska je obveza nazvana ozelenjavanje pravilnim izborom pokrovnih kultura, tom se obvezno može poboljšati zdravstveno stanje tla. U usporedbi s drugim metodama suzbijanja, poput parne sterilizacije ili upotrebe kemikalija, u mnogim je slučajevima upotreba pokrovnih kultura jeftinija. Zelena gnojidba i postrni usjevi vraćaju lako dostupne hranjive tvari u tlo, Postrani usjev koji se uzgaja kako bi se izbjegli gubici hranjivih tvari, posebno gubici nitrata, pomažu u uštedi novca jer se za sljedeći usjev mora primijeniti manje gnojeva. Rast pokrovnih kultura poboljšava strukturu tla. Vrste s dubokim korjenjem i velikim glavnim korjenom, poput usjeva brasika, poboljšavaju infiltraciju vode i na taj način smanjuju gubitak otisaja kišnice. Čak i brzo rastući pokrovni usjev zahtjeva najmanje dva mjeseca kultivacije po ljeti i mnogo duži period tijekom hladnijeg dijela godine. Za to vrijeme zemljište se ne može koristiti za usjeve koji se mogu sakupljati i prodavati. Za neke posebne pokrovne kulture, poput nevena ili specifičnih kultivara, dostupno sjemena može biti problem, tako da se to treba planirati unaprijed. Kad poljoprivrednik uzgaja novi pokrovni usjev, nedostatak poznavanja usjeva i nedostupnost odgovarajuće opreme za sjetvu mogu biti veliko ograničenje u uspješnom uspostavljanju usjeva. U nekim zemljama postoje propisi koji ograničavaju uključenje zelenog gnojiva ili utječu na druge aspekte njihove agronomije. Pokrivni usjevi i zelena gnojdba mogu biti biljke domaćini patogena ili nematoda koje prenosi tlo, te mogu imati mogućnost zaraze glavnih kultura uzgojenih u rotaciji. U takvim se slučajevima mogu povećati umjesto da smanje prisutnost i pritisak bolesti koje prenose tla. Kad se pokrovni usjevi ne uklone ili ne uključe prije stvaranja sjemena, oni sami mogu postati problem s korovom, posebno vrste trava. Baza podataka Best for Soil za biljke domaćine i ne domaćine patogena također uključuje širok raspon vrsta pokrovnih kultura i zelene gnojdbe. To omogućava poljoprivrednicima da ih uključe u planiranje zdravih i snažnih rotacija usjeva.